jebe mi tebe i slikaj se spavati. I dotre naš ovaj kiku nek ide je. Ti predsjednik je u svoj kura. Još se tu zaradi za ovo. A me to se naravno, pa jedem sukora, rekao ja dva sata prije posla kuća. A ovi se da jebava. Grada Slatine, svoje osobno ime. Posebno pozdravljam zamjenika gradonačelnika gospodina Miroslava Venusa, koji je danas došao na ovo natjecanje da vidi šta rade vatrogasci, kako se natječu, kako se pripremaju i za nekakve stvarne situacije. Pa evo, pošto je vruće, ja vas neću puno zadržavati, zamolio bih zamjenika gradonačelnika da vam dodjeli medalje za osvojena mjesta. U kategoriji natjecanja
Muških A desetina, natjecalo se 6 desetina. 6. mjesto DVD Kozice. 5. mjesto DVD Slatina. 4. mjesto DVD Bakić. 3. mjesto DVD Sladojevci. 8.6. u Slatini za sve kategorije natjecanja. Znači od podmlatka do seniora. 28.6. Ja vas molim da se pripremite za to natjecanje, bolje nego za ovo. Zahvaljujem vam što ste odvojili svoje slobodno vrijeme da se uvježbavate i pripremate za ovo natjecanje. Evo, zahvaljujem se i gospodi sudcima koji su pridonjeli da se ovo natjecanje privede kraju. Nikakvih pritužbi nije bilo dobro, znači posao su dobro odradili. Tako da im se ja zahvaljujem u ime vatrogasne zajednice grada Slatine, u svoje osobno ime. A isto se nadam da će i ovo naredno natjecanje u 13 sati za podmladak i djecu isto tako završiti bez nekakvih problema. Evo sad bih zamolio doktora da nam se obrati sa par riječi. Evo, dragi poštovane članice i dragi poštovani članovi svih dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja vatrogasne zajednice grada Slatine, ja vas pozdravljam naravno najprije u svoje osobno ime, ali evo prenosim pozdrave i gradonačelnika Roštoša, cijele gradske uprave koja prati ovo što vi radite i kao što je i rečeno, pod navodnike mirnodopskim uvjetima se pripremamo za ne do Bog one prave stvarne eventualne akcidente. Hvala vam što sudjelujete u svemu tome i hvala vam što svake godine se odazivate na ova natjecanja i kao što je rečeno, čestitke svima, naravno uvijek u natjecanju neko mora biti prvi, ali i ovi koji su trenutno zadnji, svi ste vi pobjednici. Hvala vam još jednom i čestitke nagrađenima i...